Najavljena akcija srednje škole za štićenike dječjeg doma Ladoć. Počela je uskršnja radionica u srednjoj školi Ban Josip Jelačić. Profesorice i 30 učenika izrađuju ukrase koje će se u humanitarne svrhe prodavati na školskom sajmu 26. ožujka. I ove godine sva prikupljena sredstva namijenjena su štićenicima dječjeg doma Ladoć. Imamo jednog učenika koji u biti ne jednog nego više njih od prošlih generacija koji su završili našu školu, znači već vraćaju se na ove radionice i ponovo odlaze, znači, u dječji dom Ladoć i mislimo da je to stvarno onako lijepa stvar. Znači nije samo sad ćemo nešto zaraditi i nećemo vidjeti tu djecu, oni se stvarno zanimaju i neki stvarno i dalje nastavljajući u dječji dom Ladoć. Uključio sam se radionici, on mi se jako sviđa pomagati djeci i općenito. Mislim da imam nekog dara sa bojicama i uglavnom sa svemu lijepo. Priču Paso Čalinko i pjevačica Srahalina Imanja, glumac Željko Mavrović ispričat će djeci predškolske dobi u gradskoj knjižnici Ante Kovačića u petak 12. ožujka u 18 sati. U 12. kolu Međužupanijske rukometne lige u subotu 13. ožujka s početkom u 11 sati u dvorani Športsko-rekreacijskog centra Zaprešić sastaće se ekipe kadetkinja i mlađih kadetkinja iz Garadnje Zaprešić i Sloga i Svete Nedelje. Čarolija minijature Ide Gamulin na klaviru održat će se u subotu 13. ožujka s početkom u 19 sati u sklopu Zaprešićkog glazbenog salona Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić. Humanitarni turnir u Pikadu za Patrika Jandričeka održat će se u subotu 20. ožujka s početkom u 15 sati u društvenom domu Pojatno. Patrik se rodio bez očnih jabučica, a kako bi se sačuvali očni živci, Patriku je potrebno nekoliko operacija koje njegovi roditelji nisu u mogućnosti financirati. Osma sjednica Gradskog vijeća grada Zaprešića održat će se u utorak 16. ožujka u 18 sati u zgrade gradske uprave. Svake korizmene nedjelje u 18 sati u kapelici Svetog križa u dvorcu Lužnica održat će se meditacije potaknute bogatom porukom prekrasnog rokoko oltara posvećenog upravo korizmenoj temi Isusove muke i otkupljenja. Centar za mladež Zaprešić organizira kreativne uskršnje radionice koje će se održati u periodu od 15. do 29. ožujka. Svi zainteresirani mogu se prijaviti 8., 12. i 15. ožujka u Centru za mladež Matije Gupca 4 ili na broj telefona 01 331 711.